Pozdrav svima, ja sam Marko, dolazim sa Cresa inače. Prije Basic Pro certifikacije sam se bavio ugostiteljstvom. Isto tako sam rekreativni vježbač zadnjih 10 godina, te sam se zbog toga što mi je to hobi vježbanje odlučio za tu certifikaciju. Reakcije mojih klijenata su jako, jako dobre. Znači, inače sam iz malog mjesta gdje ima možda 30-ak ljudi. Tamo sam došao do 10 klijenata gdje treniram u maloj dvorani i svi su bili, znači, zadovoljni. Nisam imao još situaciju da neki klijent nije bio zadovoljan sa sustavom kojeg ja radim, to je sustav Basic Training for Life. Definitivno se osjećam kao bolji trener nakon što sam završio. Mada mi je to prva certifikacija, ali kako sam od prije vježbao, znao sam dosta toga prije, ovo mi je samo pomoglo da usavršim svoje znanje. Na Basic Pro certifikaciji sam najviše naučio kako posložiti sustav i koncipirati trening. To mi je najviše pomoglo. Isto tako sam upoznao Marina Bašića koji me usmjerio i ostale trenere koje sam upoznao na certifikaciji. Basic Pro certifikaciju bih preporučio svima koji baš vole trenirati i koji se žele baviti s time. Znači, preporučio bih da idu kod Marina, naučit će dosta puno u kratko vrijeme. Tako da svima koji žele bih preporučio da idu na tu certifikaciju. I to je to. Evo, puno vam hvala. Ja sam jako presretan da sam sudjelovao u toj certifikaciji. Hvala Marinu i hvala svim, eto, trenerima koje sam upoznao, koji su mi pomogli i eto, sve najbolje.